Sada će u ime Kluba zastupnika Domovinskog pokreta govoriti poštovani zastupnik Zlatko Hasanbegović, izvolite. Poštovani ministre, državni tajniče, kao što je svima poznato opće mjesto u javnoj predodžbi je problem nefunkcioniranja hrvatskog pravosuđa, svih oblika sudbene vlasti što uključuje pojmove poput pravna nesigurnost, neprovođenje zakona, arbitrarnost, nesankcioniranje različitih kaznenih djela, sudbena i državno odvjetnička nekompetentnost, korumpiranost, klike, koterije, slično, zaključno s pojmom pravomoćne i izvršne presude donesene u razumnom roku kao misaone imenice. Što su stvarni dosezi takozvanih reformskih zahvata u pravosudni sustav i sudbenu vlast provođenih od 2000. do danas, ne sukladno hrvatskoj pravnoj predaji i potrebama, već briselskim i venecijanskim eksperimentalnim direktivama za zemlje u postupku pridruživanja EU, a koje se naravno u pravilu nisu primjenjivale i ne primjenjuju je u takozvanim starim članicama Unije koje doživljujemo kao stanoviti obrazac. Naime, o čemu je riječ? Riječ je o fiksaciji na pojam neovisnosti i samostalnosti sudbene vlasti koji se u zakonodavnoj praksi pretvara u travestiju njegova izvornog značenja koji se odnosi na neovisnost i samostalnost u djelovanju i odlučivanju sve tri grane vlasti i mogućnost njihova međusobnog nadzora, a ne pretvaranja bilo koje od te tri vlasti u samo dostatnu koteriju posvećenih koju sama sebe bira, sama sebe ocjenjuje i razrješuje putem tijela lišenog izvornog ustavnog imperativa, demokratskog i narodnog legitimiteta koji čini zaglavni kamen hrvatskog ustava koji je u slučaju zakonima propisanim načinom izbora i djelovanja i državno odvjetničkog vijeća i državno sudbenog vijeća zanijekan. Taj ustavni imperativ nalazi se u temeljnim odredbama hrvatskog ustava, članak 1. stavak 2. koji glasi: u Republici Hrvatskoj vlast, dakle sve tri grane vlasti, proizlaze iz naroda i pripadaju narodu kao zajednici slobodnih i ravnopravnih državljana, te stavak 3. koji glasi: narod ostvaruje vlast izborom svojih predstavnika i neposrednim odlučivanjem. Što kažu ustavne odredbe o državno odvjetničkom vijeću, a što se odnosi na DSV, tijelu kojem je u zadaću stavljeno imenovanje zamjenika državnih odvjetnika, njihovo razrješenje i odlučivanje o stegovnoj odgovornosti? Tko u ovoj zemlji ima demokratski narodni legitimitet sukladno ovoj temeljnoj ustavnoj odredbi? Izvorno, dakle, Hrvatski sabor kojeg narod bira na izborima, posredno vlada koju bira Hrvatski sabor, te predsjednik republike izabran neposredno od naroda. S druge strane, ustavotvorac je odredio sastav državno odvjetničkog vijeća koji ima 11 članova, a čine ga 7 zamjenika državnog odvjetnika, 2 sveučilišna profesora pravnih znanosti i 2 saborska zastupnika od kojih je jedan iz redova oporbe. To znači da su od 3 čimbenika zakonodavne izvršne vlasti s demokratskim narodnim legitimitetom 2 a priori isključena iz utjecaja na njegov sastav, a jedan sveden na puki dekor putem 2 saborska zastupnika koji ni na koji način ne mogu utjecati na kvorum i donošenje odluka i predstavljaju berivom nagrađeni fikus te imaju privilegiju osobno površno upoznati kandidate za sudbene i državno odvjetničke dužnosti koje u svakodnevnom životu ne bi mogli upoznati osim kao potencijalni počinitelji kaznenih djela. Motiv za ovu dvojbenu i nedorečenu odredbu, ali još uvijek u okviru temeljne ustavne vrednote o narodnom legitimitetu svih grana vlasti, bio je u naglašavanju načela
samostalnosti i neovisnosti sudbene vlasti, budući da je način izbora članova ovih tijela prepušten zakonodavcu koji je u kasnijem zakonskom rješenju pogazio ustavni imperativ iz temeljnih načela, ustavni članak 1. Naime, broj zastupnika u Državno-odvjetničkom vijeću, kao i DSV-u, bio bi irelevantan, uključujući i rješenje da uopće nisu članovi, da je zakonodavac propisao da sve članove temeljem odgovarajućih kandidacijskih procedura i putem kvalificirane većine bira upravo Hrvatski sabor, o kojem možemo, kao i o njegovu sastavu, misliti što hoćemo, ali koji je prema ustavnom članku 71. citiram, predstavničko tijelo građana i nositelj zakonodavne vlasti. To je i odgovor na pitanje prominentne hrvatske twitterašice, naravno uz gospođu Kosor, pravne stručnjakinje čije je para političke odluke s dalekosežnim fatalnim posljedicama oborio Ustavni upravni sud, poštovane zastupnice Dalije Orešković, što ja radim u Državno-odvjetničkom vijeću. U tom tijelu sam odlukom Hrvatskog sabora, a ne lutrijskog ždrijeba ili diskrecijskom odlukom državne tvrtke Janaf DD o odabiru odvjetničkih usluga bez natječaja, neposrednom pogodbom, metodom društvenih veza te klečanja i povlačenja za rukav. Kao takav i kao dekor član toga tijela s legitimitetom narodnog zastupnika bez bilo kakvog stvarnog utjecaja na donošenje odluka, iz prve ruke mogu posvjedočiti da je svaka zakonska novela Zakona o Državno-odvjetničkom vijeću i o DSV-u, kao i floskula o reformi pravosuđa, bespredmetna ukoliko ne podrazumijeva korjenitu promjenu ustavnih odredbi o njihovu sastavu, kao i zakonskih odredbi o načinu izbora njihovih članova. Temeljna ustavna odredba o narodnom predstavništvu svih grana vlasti nije i ne može biti u protimbi s načelom neovisnosti i samostalnosti djelovanja ukoliko ne želimo sve nedostatke zakonodavne izvršne vlasti prenijeti na sudbenu i pretvoriti je u izdvojeno središte moći bez demokratskog legitimiteta koje samo sebe bira, samome sebi odgovara i na koje u konačnici veći utjecaj od hrvatskog naroda imaju seminari Soroševih i ostalih zaklada, nevidljive ruke i strana veleposlanstva. Što ovdje danas imamo? Kamilica kozmetičku novelu koja ni u primisli ne preispituje ključnu odredbu o načinu izbora članova obaju vijeća, već je zaokupljena perifernim pitanjima od kojih se dio može riješiti poslovnicima i pravilnicima. Primjerice, treba li članovima iz reda zamjenika državnih odvjetnika umanjiti obveze iz njihove temeljne dužnosti sa 75 ili 20% pod izlikom izjednačavanja sa sucima, pretvarajući ih u polu profesionalne članove toga tijela. Nadalje, problemom bodovanja besmislenih desetominutnih razgovora kandidata s kandidatima, sadržaj kojih, što mogu posvjedočiti iz osobnog iskustva zastupničke ikebane u vijeću, svojom banalnošću neobično podsjećaju na razgovor članova žirija na izboru za županijsku misi mistera turizma ili športa. Nadalje, novela se bavi rasponima novčanih kazni u stegovnim postupcima iz kojih se dodatno uklanja utjecaj članova koji nisu zamjenici državnog odvjetnika, dakle sveučilišni profesori i saborski zastupnici, uvjetnim kaznama koji nisu kazne i tako dalje i tako bliže. Zaključno, kao kuriozum, tek primjećujem da tijekom
svojih saborskih mandata nisam vidio zakonski prijedlog potencijalno takve težine i važnosti s manje primjedbi na provedenom takozvanom savjetovanju sa zainteresiranom javnošću koji gotovo i nema uz iznimku načelno utemeljenih primjedbi dviju članica vijeća iz reda sveučilišnih profesora koji su naravno odbijene. Zaključno, svaka rasprava o ovakvom kamilica zakonskom prijedlogu je bespredmetna i lišena merituma koji se zove takozvana reforma pravosuđa, što je eufemizam za korijenite ustavno-pravne zahvate. Hvala.